Pozdrav, ja sam inspektor Ivan, na današnjem pregledu imam Peugeot 308 Caravan iz 2018. godine s pređenih 185.000 km. Vozilo dolazi sa 1.6 dizelskim motorom, manualni mjenjač u Allur opremi, ima prednja svjetla LED te prednji stražni parking senzore, na aluminijskim felgama ima krovne nosače. Vidljiva su sitnija oštećenja na vozilu kao ovo na desnoj strani na pragu. Karoserija je u dobrom stanju, također i provjerena uređaje za mjerenje debljine laka. Sve do nekih 150 mikrona je tvornički lak, preko 200 bi značilo da je vozilo lakirano, ovo vozilo je cijelo u tvorničkom laku. Unutrašnjost vozila je u dobrom stanju, vidljivi su sitni tragovi korištenja na naslonu za ruke te na volanu. Sjedala su u dobrom stanju, nije nigdje ništa oštećeno niti poderano. Auto mirno radi, na instrument ploči nema znakova upozorenja, vozilo je također provjereno i dijagnostičkim uređajem. Dodirni je ekran, ima navigaciju, ima automatsku dvozonsku klimu te USB priključak. Sva četiri podizača stakla su na struju i vanjski retrovizor je također na struju. Stražnja klupa je u dobrom stanju, odvojiva je naslonom za ruke. Preklopna su stražna sjedala. Mogućnost je preklopa sjedala iz GPK-a i u GPK-u se nalazi rezervni kotač. Prilikom spuštanja sjedala dobi se ravna podloga, tako da stvarno se dobije auto, u autu jako puno prostora ako trebate za prevest nešto. Vozilo će već danas biti na Neostar platformi, možete za njega zatražiti probnu vožnju i doći ga pogledati i probati uživo. Na probnoj vožnji je novi inspektor koji s vama prođe još jednom cijelo vozilo. Vozilo ima urednu servisnu povijest, Neostar jamstvo za njega je 6 mjeseci. Lijepi pozdrav i vidimo se na probnoj vožnji.